A kako bolje početi tjedan nego najavom još jednog Anima Festa. U studiju pozdravljam i goste Danijela Šuljića, umjetničkog ravnatelja. Dobro jutro. Dobro jutro. I autorice uvodne špice koje smo upravo imali priliku vidjeti, autorica ilustracija i špice Anima Festa, dakle Jelena Oroz. Dobro jutro. Dobro jutro. I vama i dobro nam došli. Družimo se cijeli tjedan. Prošle smo vas godine najavljivali, redovito to činimo. Ove godine ipak u nešto boljim epidemiološkim uvjetima, pa će vam to omogućiti ipak i nešto više manevra po pitanju organizacije svega. Pa zapravo su uvjeti potpuno isti koji u devetom mjesecu. Nekako je nama dojam da je ipak malo lakše. Je, samo sad će ljeto, pa se svima čini da će biti puno bolje, ali što se tiče samih uvjeta, isti su. Prošle godine su Bircevi radili do 24, ove do 23. Ali ćemo u kinu imati malo više mjesta zbog ovoga razmaka između sjedala, pa će stati 312 ljudi. A mnogi su ljudi. Se i cijepili. Pa, će i cijep... pa to još nije regulirano sa ovim putovnicama. Ne? Tako da, ali bit će zapisivanje, maske unutra, znači zapravo je situacija dosta slična. A što se tiče programa, šareno je, neovisno o tome. Program je, da, šaren. Najbolji umjetnički film iz cijelog svijeta, svjetski festival, kao što ime kaže, Grand Prix festivala kvalificira za Oscara. Tu je još drugih pet kategorija natjecateljskih. Prošle godine smo bili otkazali neke programe jer smo smanjivali opseg. Ove godine smo ih vratili jer nećemo smanjivati vječno. Pa moramo nekad krenuti naprijed. Da. Da. Imali smo priliku vidjeti vaš uradak. Koliko dugo na Anima Festu? Oprostite. Koliko dugo se vi, dakle, predstavljate na Anima Festu ili je ovo bio prvi film koji ste za Anima Festu? Ovo je prva uvodna špica koju sam radila. Ali imala sam čast da su mi neki od filmova bili prikazani. Koliko njih? Jedan autorski, dva studentska. Mislim da je tako bilo, da. Koliko dugo u ovoj branši, dakle, kada govorimo o Anima filmovima? Da, 2015. sam diplomirala na akademiji, na odsjeku za animirani film i nove medije i onda zapravo, od onda, eto. I tokom ide. Studija, naravno. Ide lijepo, svojim tokom. Ja bi umjesto nje, ja ću se ubaciti, to je poziv, to je nešto što počnete crtati naprosto. Jelena crta svaki dan, ja ne znam koliko, 15 sati, ne? Da, to je istina, da. 15 sati dnevno. Ne 15 sati, ali svaki dan. I uvijek su tu nekakvi skice u glavi. I... Otkud ljubav prema animaciji? Ne znam, zapravo. Ne, evo od malena. Baš su me fascinirali uvijek animirani likovi. I valjda ne znam te situacije koje se ne mogu dogoditi nigdje osim u svijetu animiranog filma. Od hrvatskih animiranih likova tko vam je najdraži? Joj, sad ste me na prepad uhvatili. Možda Baltazar. A dobro, Baltazar je ono, podsjeća na djetinjstvo i sve vezano. Usto onda bi mogla i Letiće Medvjediće navesti. Zašto ne? Da. Svi još znamo tu pjesmicu i danas jako dobro, ali nećemo je sad pjevati. Danijele, kako je bilo stvaralaštvo u godini za nama? Je li bilo teško odabrati one koje želite posebno istaknuti? Teško je uvijek, koje svake godine dobili smo vrlo sličan broj prijava, preko 1800. Naravno iz cijelog svijeta kao i svake godine. Da, iz cijelog svijeta, ne, tako da su naše selekcijske komisije imale taj zadatak sve to pogledati i odabrati ono što mi smatramo da je najbolje ove godine. Prestižno, vrhunski, ne znam, doći će nam. Ono što je zapravo super za ovu godinu, 140 gostiju stranih, usprkos svih ovih mjera i poteškoća s putovanjima, što još uvijek nije broj na koji smo navikli pod normalno, ali prošle godine je došlo 40 hrabrih. Pa zato kažem, ove godine je 140, to je već skoro pa onako kako smo navikli. I sad sve je spremno, večeras počinje u kinu SC. Tako je, da. Kako je program za današnjim podanima? Pa svaki dan ima svega. Sad u 8 sati, to je naš glavni natjecateljski program, su natjecanje... 20 sati na večer. Da, 20 sati. Da ne bi došli ljudi jutra. Da, se ne zabune. Ali ne bi se zabunili, onda bi mogli cijeli dan ostati u kinu i gledat sve. Zašto ne? Taj glavni natjecateljski program kratkog filma, svaki dan u 20 sati, a ostali programi, evo tu, kolegica drži da, ovo je cijela jedna velika knjiga, što će reći da ćete stvarno puno sve i sve to. Imamo oko 350 filmova u programu, to ćemo sve prikazati u raznim
nešto. Da, ono što uvijek, vi to naravno znate, mi to znamo, ali nekako uvijek animirani film vežemo za djecu i za najmlađe, ali to nije nužno ta publika, da pače, animirani film se itekako zna obratiti odraslima. Pa da, i većina ovoga što je u ovom katalogu je za odrasle. Nama su i djeca važna, pa imamo i natjecanje za djecu. Ne? Važno nam je da taj neki odgoj, medijska pismenost i odgoj novih publika, i u ostalom kultura u gradu i u cijeloj zemlji. Ne? Evo ga, natjecanje pa onda to podržavamo, da, Children and Youth program. Ne? Imamo medijsku psihologicu koja razvrstava filmove kad selektira po godinama, po godištima, od 7 do 10 i tako dalje. Tako da su primjereni određenim godištima. I mogu se još uvijek, mislim, škole prijaviti. To je jedan od programa koji imamo tokom ovog tjedna online. Znači, ako neko želi eventualno još online gledat sa razredom, može nam pisati na djeca.animafest.hr i tamo će dobiti sve informacije o tom. Što za vas znači da je upravo vaš film izabran za ovogodišnju špicu, dakle Animafest? Ba, za mene je to velika čast i radost. Evo, baš sam zahvalna što su mi ukazali to povjerenje. Znači, produkcija Animafesta, umjetnički direktor i vijeće Animafesta. Sretna sam. Mi ćemo ga gledati svakoga jutra u našoj emisiji Dobro jutro Hrvatska, tako da ćemo naučiti svaku scenu koju ste napravili. Koliko dugo trajao nastanak ovoga? Pa rekla bi konkretno kada se ideja razradila i kada je počela sama produkcija, onda zapravo stvari idu relativno brzo, kad znate što radite. Moram isto napomenuti da mi je jako drago da je zvuk ispao kakav je, radio ga Josip Klobučar. To je zapravo uvijek točka na i, jer zapravo animacija bez dobrog zvuka je, ne znam, isto kao i neko fino jelo bez dobrog začina, ajmo tako reći. Tako da, eto, otkako sam počela crtati, a možda sve skupa nekih 2 mjeseca, ali i vizuali, znači, predprodukcija. Za pola minuta. Evo, tu su, i lokacije gdje će se održavati Animafest ove godine. Sve, vjerujem, i na vašim stranicama. Tako je, sve tamo ima, koji uvijek tamo si ljudi mogu pogledat gdje, kako do ulaznica. A i mi ćemo dati sve od sebe, svako jutro ćemo vas predstavljati. Ok, hvala. Da, vidimo se i sutra, neka druga ekipa dolazi najaviti sutrašnji program, a mi ćemo sada otići do Splita, tamo nas se već čeka kolegica Mirta, koja je u najprometnijoj mediteranskoj luci. Da, dobro jutro. Na trajektima krenule su već u vikendu za nama, ali u Splitu je uvijek lipo i kad je gužva, jel tako? I kad izgube u prvenstvu iz košarke, ali dobro, o tom nekom drugom zgodu. Nisam se htjela naslađivati, ali evo, dobro, nemam da si više. Ti to rekao. Dobro jutro. Ja sam... Dobro jutro.